Nećete vjerovati što se događa u pozadini Hajduka Split. Navijači su ostali u šoku zbog vijesti koja bi mogla potpuno promijeniti smjer kluba. Dominik Prpić, mladi talent od samo 20 godina, nalazi se u središtu pozornosti s milijunskom ponudom španjolskog kluba iz prve lige. Da, dobro ste čuli. Čini se da europski nogomet ne skida oči s dragulja našeg Hajduka, a sada uprava mora donijeti ključnu odluku koja bi mogla utjecati na cijelu sezonu. Prije nego što otkrijemo sve detalje, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili ništa o ovoj priči koja će zasigurno uzdrmati poljud. Dominik Prpić nije samo običan igrač. On je nezamjenjiv dio strategije Gennara Gattusa. Talijanski trener oslanja se na njegovu jedinstvenu sposobnost za počinjanje akcija iz obrane, što je rijetka i vrijedna vještina u modernom nogometu. Svojom iznimnom lijevom nogom i pregledom igre, Prpić se ističe u svakoj utakmici, a njegova izvedba u derbiju protiv Dinama bila je spektakularna. Nije ni čudo što je španjolski klub spreman otvoriti blagajnu kako bi osigurao ovaj talent u usponu. S druge strane, ova ponuda ne dolazi u bilo kojem trenutku. Gattuso je već jasno rekao, za pojačanje momčadi u nadolazećem prijelaznom roku bit će potrebno prodati jednog igrača. Milijonska ponuda za Prpića savršeno se uklapa u ovu situaciju. No, postavlja se pitanje, isplati li se odreći tako obećavajućeg talenta za novac? Odluka nije jednostavna, pogotovo kada se razmotri doprinos koji on još uvijek može pružiti Hajduku, kako na terenu, tako i izvan njega. I tu nije kraj. Ovo nije prvi put da se ime Prpića pojavljuje u bilježnicama velikih europskih klubova. Još od vremena kada je bio na posudbi u Radomlju, skrenuo je pozornost svojim čvrstim i dosljednim nastupima. Međutim, njegov put nije bio nimalo lagan. Suočio se s teškom bitkom protiv mononukleoze, koja ga je na neko vrijeme udaljila s terena, ali vratio se jači nego ikad, pokazujući zašto ga smatraju jednim od najboljih mladih talenata hrvatskog nogometa. Sada se postavlja pitanje, kako će uprava Hajduka postupiti u ovoj situaciji? Prpić je više od igrača, on simbolizira budućnost kluba. Prodati ga ili ne, pitanje je sad. Ako odluka bude prodaja, hoće li španjolski klub doista pružiti potrebnu podršku za daljnji razvoj karijere ovog mladog talenta? Dok čekamo sljedeće poglavlje, jedno je sigurno. Ova priča je daleko od kraja. Zato ostanite uz naš kanal kako biste pratili svaki detalj ove sage koja će zasigurno uzdrmati poljud u nadolazećim danima.